Intervju Media Servisa. U intervju tjedna Media Servisa pozdravljam profesora i znanstvenika Dragana Primorca koji nam je stigao u studio uoči obilježavanja 26. godišnjice diplomatskih odnosa Hrvatske i Izraela, zemlje s kojom je Primorac Hrvatsku povezao još i prije nego što je ušao u vladu. Razgovarat ćemo i nekim novim trendovima i iskoracima u medicini. Prije svega vas pozdravljam, dobar dan i dobro nam došli u studio Media Servisa. Hvala vam lijepo, uvijek je radost biti vaš gost. Evo uskoro, kao što sam rekla u uvodu, će se obilježiti 26. obljetnica diplomatskih odnosa između Hrvatske i Izraela. Obilježit će se i 75. godišnjica osnivanja države Izrael. Sprema se i koncert u Hrvatskoj, odnosno obilježit će se i u Zagrebu u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog. Pa za početak opet se očekuje puno uzvanika. Evo, otkrite nam više detalja kada, što sve posjetitelje uzvanike, odnosno očekuje, kakav će biti koncert u pitanju. Hvala vam lijepo. Zapravo, vi ste u pravu. Odnosi između Izraela i Hrvatske nikad nisu bolji. I u brojnim segmentima, od znanosti, politike, gospodarstva, ekonomije. I ovo je zapravo jedan događaj koji je središnji događaj u Europi, koji obilježavamo 26 godina diplomatskih odnosa između Izraela i Hrvatske. I na jedan poseban način Izraelsko veleposlanstvo i Hrvatsko-izraelski poslovni klub su nositelji događaja, ali uključeno više od 140 predstavnika raznih židovskih zajednica po Europi, niz prijatelja i kolega iz Sjedinjenih Američkih Država, ja bih rekao sa nekoliko kontinenta, i svi dolaze na taj događaj gdje će Hrvatska svjedočiti zajedno sa Izraelom zajedničku budućnost. I ono što mene iznimno raduje je što će tijekom tog događaja nastupiti dvoje vrhunskih glazbenih umjetnika, dragi prijatelj Moti Giladi, inače zvijezda izraelske glazbene scene, koji je nastupao na Euroviziji, predstavljao Izrael. Isto tako će nastupiti prvi put nakon 30 godina u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski Tatjana Cameron Tajči. Tako da je program osmišljen da će njih dvoje prezentirati pjesme na hrvatskom, na engleskom i na hebrejskom jeziku. Jedan jedinstven događaj, a prema informacijama koje imam, taj događaj će pratiti brojni predstavnici medija iz cijele Europe i neki čak iz Sjedinjenih Američkih Država. A osnovne detalje nismo rekli, kad je koncert, kad počinje, kojeg datuma? Dakle, 11. listopada s početkom u 20 sati u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski. Koncert počinje i on će kao takav zapravo već u ovom trenutku, mislim da će dvorana biti popunjena i na jedan poseban način ćemo svjedočiti jednu novu atmosferu. Dovoljno reći samo oko jedne simbolike. Uz maestra Alena Bjelinskog i Simfonijski orkestar Hrvatske radiotelevizije, naravno uz Tajči i Moti Giladija, imat ćemo niz drugih glazbenika, ali je važan informacija da će pjesma Holding Out of My Hand, ja bih rekao kao promocija te pjesme u kojoj je, koja je snimljena u Nashvilleu i u čijem snimanju sudjelovalo ekipa od 22 nagrađeni Grammy Awardom, prvi put će biti kao takva prezentirana upravo u Zagrebu tog dana. Znači velika proslava. Velika proslava. Sad ćemo se malo osvrnuti na vašu vezu s Izraelom. Evo, upravo na vašu inicijativu, ako se ne varam, 2010. godine je osnovan ovaj Hrvatsko-izraelski poslovni klub kojeg ste vi i spomenuli. Zašto ste baš izabrali Izrael? Kako je došlo do te suradnje? I evo, možemo malo i o tom klubu, kolike su koristi za Hrvatsku što se tiče tog kluba. Kad vi pogledate veličinu Izraela, mentalitet tih ljudi, okružje i slično, onda ćete primijetiti puno, čak ako hoćete, i povijesnih poveznica koja je imala Hrvatska i koja imaju Izrael. Ako pogledate zapravo i jedan vrlo težak trenutak koji je bio u hrvatskoj povijesti, a to je bio Domovinski rat, i u tom trenutku smo imali jedan veliki projekt koji je trebao zapravo utvrditi onu činjenicu istine o Hrvatskoj, a to je bila identifikacija žrtava Domovinskog rata. Prvi moji suradnici koji su na tom projektu bili su kolege iz Izraela, bili su kolege iz Sjedinjenih Američkih Država, Židovi, vodeći američki znanstvenici. I u to vam se inkorporira jedna velika emotivna, ja bih rekao, jedan veliki emotivni angažman svih nas. I s druge strane, kad imate ljude koji su u tim prelomnim, presudnim trenucima uz vas, kad je najpotrebnije bilo Hrvatskoj državi, ako hoćete i u onoj fazi i priznavanja i slično, onda vam to ostaje više od prijateljstva. I nakon toga vam se događa da neki od mojih bliskih prijatelja, poput premijera Netanjahua ili Šimuna Pereza, koji je bio tada potpredsjednik vlade, naprave ogromne napore kako bi slika u Hrvatskoj svijetu
bila prenesena na najbolji mogući način i onda osobno pokrenemo nekoliko zajedničkih projekata, pogotovo sa tadašnjim potpredsjednikom vlade Šimonom Perezom, Nobelovcem koji je postao predsjednik Izraela. Mi smo pokrenuli jedan veliki znanstveni fund koji je, u kojem su mogli prisustvovati samo izraelski i hrvatski znanstvenici, a sve ono što bi se dogodilo kao inovacija bilo je zajednički dijeljeno između te dvije države. Možete zamisliti da Izrael tako jedno financiranje imao samo sa Njemačkom i s njemačkim državom. Treća država koja je bila je Hrvatska. Kad je Hrvatskoj bilo najpotrebnije, Izrael je bio z nju i vidite sada da je Hrvatska čvrsto uz Izrael. I ovo što mi danas možemo svjedočiti, Izrael govori o budućnosti, inovacijama, znanosti, tehnologijama, to i Hrvatska želi vidjeti. Izrael govori o obrazovanju, o budućnosti, Hrvatska to isto tako radi i činimo sve da se to dogodi, jer kad imate obrazovane ljude, s njima je nemoguće manipulirati. Ako hoćete, moja osobna suradnja je i sa tri dobitnika Nobelove nagrade iz Izraela. Avram Hershko, Ada Jonat i Aaron Chehanover, koji već sljedeće godine dolazi na naš veliki kongres koji radimo iz područja personalizirane medicine u Split sredinom lipnja. Dakle, ta jedna interdisciplinarnost u našoj suradnji je obilježila zadnjih 30 godina i ona kao takva odredili smo upravo 11. listopada ove godine s početkom u 20 sati u koncertnoj dvorani, sve to zajedno obilježiti i reći kako Hrvatska i Izrael rade jedan novi iskorak zajedno u budućnost. I ovo rekli ste, nikad bolji odnosi. Među brojnim hrvatsko-izraelskim gospodarskim i znanstvenim projektima i specijalna bolnica Sveta Katarina surađuje sa izraelskim partnerima, posebice u području personalizirane medicine. E tu ću vas sad pitati, više puta ste naglasili da personalizirana i regenerativna medicina predstavljaju budućnost medicine. Možete li nam to malo objasniti? Evo, zašto baš oni predstavljaju budućnost? Pa u narednih 5-10 godina države koje ne uđu u područje personalizirane medicine, one zapravo neće biti konkurentne na svjetskom tržištu znanja. Idemo samo malo raščlaniti za one koji ne znaju što je personalizirana. Upravo sam to pokušao reći. Dakle, personalizirana medicina ima jedno načelo koje kaže prava terapija za pravog pacijenta u pravo vrijeme. Da bi vi mogli ordinirati pravu terapiju za pravog pacijenta u pravo vrijeme, vi morate poznavati molekularnu strukturu stanice. U ovom konkretnom slučaju ja govorim o analizi genoma i specijalna bolnica Sveta Katarina će biti među prvim institucijama zajedno sa našim partnerima koja će krenuti u analizu cijelog genoma kako bi u vrlo ranoj fazi ili prije početka bolesti mogli dobiti informacije koje će djelovati preventivno. To je prekretnica u medicini. Mi zapravo želimo doći do naših pacijenata daleko prije nego što se razvije bolest i naravno djelovati. S druge strane, ako pogledate jedan drugi segment koji je sastavni dio personalizirane medicine, to je regenerativna medicina. Ili regenerativna medicina gdje mi smo opet pioniri u razumijevanju liječenja hrskavice koristeći takozvane mezihimnematične stanice koje dobijamo od pacijenta. Znači, mi od pacijenta dobijamo stanice i u njega apliciramo. Tu smo pokazali iznimne iskorake u regeneraciji hrskavice. A glavna vijest je da u našem zajedničkom partnerstvu sa jednom ekipom iz Izraela, iz Haife, već je krenula suradnja u proizvodnji kosti iz vlastitih stanica pacijenta. Kolege iz Izraela su već proizveli komad kosti koji je dulji od 10 cm od vlastitih stanica pacijenta koji su već implementirali unutar pacijenta koji funkcionira. Treći jedan vrlo važan segment koji se dogodio tijekom zadnje pandemije COVID-19, na dva mjesta u svijetu se primijenio protokol aplikacije mezohimnematičnih stanica kod teško oboljelih kako bi mogli te pacijente izliječiti, od kojih su praktički svi digli ruke. I Izrael i moja ekipa su u tome uspjeli, naravno trebamo to napraviti na većem broju pacijenata. Dakle, svaki segment o kojem sam sada ja govorio je područje personalizirane medicine. Tu naravno možete se nadovezati na farmakogenomiku. Farmakogenomika kaže vrlo jasno, u ovom trenutku dok mi pričamo nekoliko stotina tisuća ljudi nakon korištenja lijekova će umriti samo u SAD-u. Jedini način da to izbjegnete, da napravite analizu genoma i da vidite sukladno genomskoj analizi koji lijek možete uzeti, u kojoj dozi, a koji lijek morate izbjegavati. To je četvrti segment personalizirane medicine. Sve to vodi u jedan novi iskorak koji mi planiramo opet zajedno raditi sa kolegama iz Izraela, gdje bi mi mogli napraviti cijeli jedan sustav prediktivne medicine kad bi pacijent dođe u moju ordinaciju. Znači, prije bilo kakvog simptoma ičega, znači... Apsolutno ste u pravu. Jer mi smo do prije svega nekoliko godina radili analizu 1,5 do 3% ljudskog genoma.
koji je temelj svega. I ako mi kažemo da čovjek ima oko 20.000 gena, a mi analiziramo 1,5 do 3% genoma, mi smo sad po prvi put napravili iskorak da ćemo raditi analizu ostatka ili 98% genoma za kojeg nismo znali funkciju. Ako ja to mogu laički reći, ispravite me, znači ispada da ćemo zapravo, da je rješenje svake bolesti upravo u nama samima kao jedinkama. Vi ste jako dobro rekli, mi ne možemo liječiti pacijenta dok mi ne razumijemo mehanizam nastanka bolesti, a tajna vam leži u stanicama. Naše stanice imaju unutar sebe, kao što sami znate, DNA, prepisujemo poruku, imamo proteine, imamo šećer, imamo enzime i slično. Naša je samo jedna ideja, pacijent kad mi uđe u ordinaciju, ja želim znati njegov molekularni status, a ne samo primjer analizu ultrazvuka, CT-a, magneta, što je jedna ogromna i bitna razlika. Kad vi poznajete mehanizam bolesti, vi je možete liječiti. Naravno, to je područje koje je potpuno neistraženo do sada, mi radimo jedan ogroman iskorak, a moja želja samo jedna. Hrvatska mora biti pozicionirana u sami svjetski vrh. Mi smo pokazali da to možemo i svaki dan to svjedoči. Evo, kad smo kod iskoraka, specijalna bolnica Sveta Katarina nositelj je i europskog istraživačkog projekta IRI2, u sklopu koje je otvorena i prva ortopedska integrirana operacijska sala u klinici za traumatologiju KBC Sestre Milosrdne. Tamo je bio i uz vas i ministar Beroš i citirat ću ga, rekao da je riječ o velikom iskoraku u hrvatskom zdravstvu. Evo, recite nam što je posrijedi i kakav je to veliki iskorak. I vidimo sjajno da je ovo suradnja privatnog i javnog zdravstvenog sustava. Da, sjajno, sjajno je vaše pitanje. Radi se o tome da je specijalna bolnica Sveta Katarina aplicirala i zahvaljujući svojim rezultatima i prijedlogu projekta dobila jedan od najznačajnijih europskih projekata općenito iz istraživanja oštećenja hrskavice. I ja sam kao nositelj projekta odlučio da mi zapravo moramo napraviti integraciju i pomoći javnom sektoru, jer vi nikad ne znate u bilo kojem trenutku, svima nama je potrebna pomoć iz javnog sektora i pametne države rade simbiozu između onoga što pruža javni i privatni sektor. To je način kako napraviti iskorak u hrvatskom zdravstvu. I mi smo uključili naših niz partnera, uključujući i kliničku bolnicu Merkur i klinički bolnički centar Sestre Milosrdnice, konkretnije kliniku za traumatologiju. I kad smo krenuli u taj cijeli projekt prikupljajući pacijente kako bi objedinili određen broj pacijenata koji imaju sličnu kliničku sliku, mi to kažemo fenotip, mi smo zapravo krenuli i analizirali zajedno kroz ove kliničke centre više od 1300 pacijenata kako bi dobili neke odgovore i kako bi mogli odabranim aplicirati mezohimne matične stanice i usporediti sa kontrolom. I naravno da je bila ideja, kad već dobijemo europske novce, da pomognemo javnom sektoru, konkretno kliničkoj bolnici Merkur i kliničkom bolničkom centru Sestre Milosrdnice. Znamo da je javnom sektoru zapravo doista potrebna pomoć. Apsolutno ste u pravu. I meni je ogromna radost što je i ministar Beroš i ravnatelj Vagić i pročelnik klinike Vidović, profesor Vidović, što su zapravo odradili sjajan posao i ova nova sala, integrirana sala je ponos Hrvatske i u konačnici najbolje simbolizira simbiozu između suradnje između specijalne bolnice Svete Katarine i klinike za traumatologiju bolnice Sestara Milosrdnica. I to je bio razlog oduševljenja i ministra i svih nas. Evo, samo ćemo još kratko što se tiče javnog zdravstva u Hrvatskoj. Imate li vi dojam da smo sve bolesnija nacija i da sve više oboljevaju mlađe generacije? Pa gledajte, što više znanja dobijamo, nemate nikakvih dvojbi da je uloga genetike i personalizirane medicine ključna. Mi kad bi mogli primijeniti metodologije koje danas koristimo u specijalnoj bolnici Svetog Katarina, to je veliki broj prediktivnih testova gdje vama osoba koja ima unutar obitelji određene kardiovaskularne bolesti, izdane srčane smrti, karcinome ili neke druge bolesti, one dođu kod nas, mi napravimo genetičko testiranje i mi točno možemo vidjeti da li postoji oštećenje gena koji će do toga dovesti. Dakle, naša ideja je prevencija, ali apsolutno promijenjene su životne navike, generacija naša, vi ste jako mladi, ali generacija koja je, na primjer, iz mog perioda, ona je daleko manje konzumirala, ne znam, niz proizvoda koji su danas postali uobičajeni. I ako vi pogledate ono što je danas potrebno znati, vi ne možete danas gledati općenito prema zdravstvenom sustavu ako vi nećete gledati holistički, a holistički ili sveobuhvatni sustav uključuje i prevenciju. To vam je pitanje i prehrane, to je pitanje rane dijagnostike, to je pitanje životnih navika i mi nikako ne smijemo dozvoliti da Hrvatska kao mala država sa relativno malom brojem ljudi bude ugrožena, jer zapravo je osnovne načele ne prepoznajemo niti ih apliciramo. Stoga uloga personalizirane medicine je danas
ključna. I ako pogledate neke od prioriteta Europske unije, američkog zdravstvenog sustava, izraelskog, onda je personalizirana medicina na prvom mjestu. Međutim, da bi nju mogla aplicirati, morate imati golemu količinu znanja. Ovo što ja govorim ulazi u područje takozvane translacijske medicine ili integracije najnovijih znanstvenih spoznaja unutar kliničke prakse. Vi više nećete moći karcinom liječiti ako nemate znanja iz personalizirane medicine. Zadnji rezultati pokazuju da je primarni tumor kojeg imate bitno drugačiji genetski određen od metastaza. Ako vi ne možete to prepoznati pravovremeno, vi ćete davati krivu terapiju. Ako vi ne možete prepoznati pacijenta koji ima mutaciju koja će biti odgovorna za nastanak izvanredne srčane smrti, ta osoba će umrijeti. Dakle, mi ovdje govorimo o ogromnim pomacima unutar medicine. Ako mi dođemo do toga, a već idemo, spomenuo sam kost, u proizvodnju organa od vlastitih matičnih stanica pacijenta, samo se sjetite koliki će broj ljudi koji nikada neće doći na red za transplantaciju biti spašen. Ako pogledamo kakav je učinak tih matičnih stanica, na primjer u početku liječenja dijabetesa i za druge bolesti, mi radimo iskorake koji će promijeniti medicinu koju mi danas prakticiramo. Ali ključ je prije svega u prevenciji. I još ću vas za kraj samo da mi objasnite, na jednom od vaših predavanja nedavno ste rekli, budućnost ovisi o tome što radite danas, najveći rizik kojeg možete napraviti je ne riskirati. Evo recite mi, kome ste to uputili, koja je dublja poruka iza ovih riječi? Svima nama. Poruka je svima nama da mi zapravo moramo biti ta promjena ili iskorak koji želimo vidjeti u drugima. Ako to tako ne shvatimo, onda ne samo Hrvatska, nego globalno postajemo sebični, postajemo ljudi koji zapravo ne razumijevaju šta znači budućnost. A ja mislim da mi već danas živimo budućnost. I pored vaše izreke ja bih dodao još jednu. Da budućnost pripada onima koji vjeruju u ljepotu svojih snova. Mi sanjamo veliko. To je jedan od mojih mentora, Nobelovac Šimun Perez, mi znao reći, Dragane, pazi da ne sanjaš malo, jer to malo, ako budeš sanjao, to malo će ti se dogoditi. I poruka Hrvatskoj je, sanjajmo veliko, imamo pametne ljude, sjajna smo država, ali ne možemo našu budućnost temeljiti na onome što je zasluga dragog Boga, ne nas, a to je na tisućama otoka, prelijepoj obali i slično. Mi moramo formirati potpuno drugačije. To je jedna konkurentna Hrvatska, moderna Hrvatska, Hrvatska znanja. Ako hoćete u konačnici u medicini, Hrvatska koja će biti preteča ispred brojnih drugih država u personaliziranoj medicini. S tima osigurate jedan ogroman brend našoj državi. Dajte razlog mladim liječnicima, znanstvenicima da iz nje ne odlaze. I naravno, ja ću učiniti sve da se takva Hrvatska dogodi. Evo, riječima sanjajte veliko, dragi slušatelji i gledatelji, završavam ovaj intervju. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama i uvijek je radost biti sa Media Servisom i zaista uvijek idete sa najbržom istinom. Evo, hvala vam puno. Intervju Media Servisa.